I Svetoga Duha, Gospod Isus Hristos prije svoga vaznesenja na nebo obećao je svojim svetim učenicima i apostolima da će im isposlati drugog utješitelja koji će ih uputiti na sve i podsjetiti ih i protumačiti im smisao njegovih djela i njegovih riječi. I rekao im je da se ne razilaze iz Jerusalima, nego da budu zajedno na molitvi dokle se ne obuku u silu sa visine. I to obećanje ispunio je u 50. dan poslije svoga vaskrsenja, upravo na ovaj sveti i veliki dan pedesetnice, trojičin dan, i zato ga slavimo kao silazak Svetoga Duha na apostole i učenike Gospodnje. I obukao ih je u silu sa visine, a to je sila Božje istine, Božje mudrosti, pravde i ljubavi i dobrote. I tom silom je ukrijepio i njihove umove i jezike. I ognjeni jezici koji su sišli na svete apostole bili su vidljivi znak ispunjenja njegovoga obećanja. A to je još značilo da će sveti apostoli na svim jezicima i svim narodima propovijedati evanđelje Hristovo hrabro i bez straha. Oni apostoli koji su se na veliki petak po ljudskoj slabosti i nemoći razbježali ispod krsta Hristovoga, jer još nijesu imali punoću vjere i punoću istine, a kada su dobili po obećanju Hristovome silu i blagodat i milost i mudrost na ovaj sveti dan, oni su se ispunili ne samo Božje mudrosti i znanja, nego i hrabrosti da propovijedaju evanđelje i da svjedoče vaskrsenje Hristovo iz mrtvih i njegovu pobjedu nad smrću svim narodima i svoj vaseljeni. Tako da su bili neustrašivi i ispunjeni Duha Svetoga, propovijedali su sve evanđelje do kraja i svoje riječi, Božje riječi, potvrdili svojom krvlju, jer su svi, osim Svetoga Jovana Bogoslova, postradali mučenički i rado su prinijeli svoje živote Hristu raspetome i vaskrslome, onome Hristu koji je visio na krstu. I oni su se tada razbježali, ali su poslije vjerni njegovome krstu i njegovom evanđelju, a svjedočeći njegovo vaskrsenje, ispovjedajući vjeru u sveopšte vaskrsenje i pobjedu nad smrću,
Oni su rado dali svoje živote za svoju vjeru i zapečatili je svojom krvlju. U svjetlosti ovih događaja iz apostolskih vremena i ovoga svjetloga praznika gledamo na svjetli lik i svjetlo lice svetoga Jovana Vladimira, na njegov život po Bogu, na njegovu ljubav prema Bogu i svome rodu, na njegovu krotost, na njegovu hrabrost i na njegovu žrtvu. I vidimo da blagodat Svetoga Duha nije ostala samo na apostolima, nego se izlila na crkvu Božju i izliva se u svim vremenima, a to je na apostolski način potvrdio i sveti Jovan Vladimir, svjedočeći vjeru pravoslavnu, vjeru u Hrista raspetoga i vaskrsloga svojim životom. Prvo se ispunio Božje ljubavi i Božje milosti i mudrosti, a kasnije, ne mareći za svoj život i sa spremnošću da žrtvuje život za crkvu, za vjeru, za otadžbinu, on je postradao kao nevina žrtva i on je posvjedočio Hrista raspetoga i vaskrsloga. I njegov krst, koji sija nad ovim gradom i štiti ga, dobio je silu od krsta Hristovoga, otuda njegova svetost i čudotvorna moć. I zato ga sa ljubavlju cjenivamo i držimo da je veliki Božji blagoslov za ovaj grad, što porodica Andrović pravoslavna iz Bara i dan danas čuva to veliko hrišćansko znamenje, krst svetoga Jovana Vladimira. Neka nam Gospod krstom svojim, a zbog molitava i žrtve i svetih apostola i svetoga Jovana Vladimira, da svoje milosti, ljubavi, dobrote, da ispuni naša srca mirom i slogom i svakom dobrotom, da se naša vjera pravoslavna pretvara u naš život i da je svjedočimo svojim životom i kada govorimo i kada ćutimo i kada djelujemo i kada se susrećemo i kada se rastajemo, da bismo se opet naravno sastali u ljubavi Božjoj. Draga braćo i sestre, ovo je dvostruki praznik, praznik silaska Svetoga Duha, Trojičin dan, i praznik svetoga Jovana Vladimira. I učinismo ovu svetu litiju svjedočeći slavu ovoga praznika i pomolismo se za ovaj grad i za sve one koji žive u njemu, kadeći i kropeći ovaj grad, da ga osvetimo i da prizovemo Božju milost na svaki dom, na svaku porodicu, na svu djecu, na cijel narod Božiji. Velika je uloga, neprocjenjiva i neodmisliva, svetoga Jovana Vladimira u istoriji srpskog naroda. On je u temelju naše hrišćanske istorije. On je u temelju Srpske pravoslavne crkve. I zar bi se pojavili Nemanjići i njihova svetorodna loza
i ostali veliki ljudi iz našega naroda, da nije bilo prije njih takvih ličnosti kao što je sveti Jovan Vladimir, svakako najveći prije Nemanjića. Može li se zamisliti žrtva svetoga kralja, opet nevina žrtva svetoga kralja Stefana Dečanskoga, bez svetoga Jovana Vladimira i bez njegovoga krsta, i bez njegove vjere, i bez njegove žrtve? A naročito, može li se zamisliti žrtva svetoga kneza Lazara za crkvu Božiju, za svetinje, za svoj narod, naročito za Kosovo i Metohiju, bez žrtve svetoga Jovana Vladimira? Od svetog Jovana Vladimira pa preko Nemanjića, a kasnije preko mnogih Božjih ugodnika, pećkih arhijepiskopa i patrijaraha, počevši od svetoga Save pa na ovamo, pa sve do svetorodne Loze Petrovića, pa sve do svetog vladike Nikolaja i patrijarha Pavla i našega mitropolita Amfilohija. To je zlatna nit svjedočenja pravoslavne vjere. I mi to nasljeđe primamo i sa odgovornošću svakom kao hrišćani čuvamo, njegujemo i unapređujemo. I zato smo večeras ovako sa brojnim sveštenstvom i monaštvom, sa narodom Božjim, posebno sa djecom i omladinom, išli u ovu svetu litiju da se objedinimo u vjeri, da se objedinimo oko Hrista Gospoda, imena Božjega, oko svetoga Jovana Vladimira i krsta njegovoga, da bismo dobili snagu i ljubav, onu snagu i ljubav i čestitost i dobrotu koju svjedoči sveti Jovan Vladimir i u kojoj nas neprestano vaspitava. Božji blagoslov na vas i na domove vaše, i neka se Božja blagodat na ovaj praznik, a molitvama svetoga Jovana Vladimira, izlije na domove vaše i na djecu vašu i na potomstvo vaše. Amin Bože daj. Amin. Na zdravlje i na mnoga i blaga ljeta.